Selam Alik, ja sam Šadi Hilma, prezime Čaušević, Gojakovići, selo Kladanj. Hilma, nađoh tebe ovdje, ja sam dobio preporuku da posjetim, imate ti i sestra. Pa sestra je teško bolesna i sad nema para nož da uvijek uzmao. Nemate para? Nijemo, ja. Jel ne radite nijedno? Ne radim, ne zaposlen sam. Imate li još braća i sestara? Ima jedna udata. Ne bude ovdje, jel? Nije, ona ide u Lukavac. A Lukavac, ko Tuzle gore? Ne, ko Živinica. Lukavac, ko Živinica, dobro. Nemam nikakva primanja. Da mi je sad. I kakvu pomoć ima, ja sam trebao penzu da nas vidi. Od koga? Materinu. Pa sad taj odbijence bila i... Nije prošlo? Nije, ja. Nemate ni oca ni majku? Nema niko. Nikoga, jel? Ja. Samo mi sad joj i sestra... Od kada ste ostali sami? Pa eto imao 7 mjesec kako je mat umro. 7 mjeseci? Ja. Šta je bilo? Pa srčani. Je bila mlada? Pa 67. 67 godina. Koliko ti imaš godina? 37. 37. Sestra? Ona ima 26. 26. Otac? Pa on ima 61 kad je umro. Prije koliko? Pa je to 2012. A prije 10 godina. Zdravo. Ovo je sestra, jel? Ja. Uvađa. Ja sam Šadi. Anova. Drago mi je. Ja sam iz Srebrnika, televizija Tata Brada. Ja. A evo rekao, Hilmi, došao sam ovdje po preporuci. Dobio sam preporuku, kaže, obiđi brata i sestru, žive sami, bolesni, nisu sposobni kao sebi zaraditi više od ovoga što mogu. Pa ne vere, znaš, sad vode zaraditi. Sve me odbijaju. Sve odbijaju? Sve, gdje god sam došao, odbiju me. Jel imate neku školu, Hilmo, jeste? Srednju. Koju? Tekstilnu. Tekstilnu. I nemaš posla u struci? Tijanova? Ja sam 8 završila i nisam mogla dalje. Hilma reče, sestra je bolesna, šta se dešava? Pa mene srce boli. Srce me boli, bola. Troši lijekove. Išla si na kontrolu? Išla sam na kontrolu, sve mi u redu. A mlada si? A mene vam boli. Od kad? Kad je to počeo? Pa to je kako mi otac umru. Prije 10 godina? Ja. Otac, kako mi umro, otac me počeo boljet. Ti sad imala 15, 16, jel? Ja. Koji ti dođeš godište, Hilmo? 84. 84, da. Sestra 90 i neko, znači. 96. 96, mlada, srce, problem sa srce. Ja. Gojakovići, imao naroda ovdje u selu? Imao. Pa imao neke pomoći, Hilmo? Imao. Ne, pomoći je teško. pomoći nije. Pa kako preživljavate? Lako otpad. Otpad iskupljamo. Skupljate otpad? Željezo, jel? Ja. Nemate svog auta? Nije. Kako onda prevozite to? Pa lako nekog zamolim da me odvučete. Da. Samo to. Vidim, imate, reći ti ove ovce, evo kad sam ušao, pitam čije su ovce. Mi je sestra dao noć da čuvam ju. Ona nekad dom podmire i noć. I ona nema primanja. Pa kaže, mogu biti, ona nema dao zemlji. Tamo kod Živinica? Ja. Imam samo to gdje je kuća. Da. Koliko imate ovaca? 12. A... Kažete otpada. Ja otpad skupljamo. Ja evo dok sam došao s tobom do tvoje kuće nisam nikoga vidio u selu. Ima nikoga u selu da živi, da radi? Imao poljoprivrede ovdje, jel nada se? Ne, nije nikoga poljoprivrede, nego tam voze kamione. Vani? Pa pitan, znači jel postoji šansa da vi zaradite šta i pod Njencama i to? A bože. Ne može. Kuća, koliko je stara? Skorašnja je kuća. Skorašnja? Nakon oca rađeno, jel? Pa nije, kad je otac bio. Aha. Mi smo za vrijeme bili gore u jednoj sobi, u Amidžinoj naoš. Onda smo tako uspjeli voz sebi. A čija je zemlja ovo? Ovo je naše. A nemate ovdje problema, znači ovo je vaše sve? Imamo smo ovaj put, problem, i onda Remilice dolazila, udara vode, onda smo mi dozamijen. Šta ste dolazili? Njemu puta, ovdje naš zon ne ide. Napravili ste sebi? Dogovorili sebi, jel to? Bio smo mi gore, prvo 10 godina smo u Stuporima bio. Kako se mjesto zove? Stupor. A Stupari, aha, Stupari, bio sam Stupari. I onda iz Stupora došli u gore 2001. I mi smo ovo došli, nije bio ni vrota, ništa. Prije koliko godina? Pa eto, mi smo ovdje negdje oko 2009. A otac je bio živ, znači? Bio je otac. Ma nije on bio možda 2 godine u ovoj kući. Je li on radio gdje? Pa rode u Uljskog rada. A majka? On nije, ona... Domaćica bila. Kažeš, niste naslijedili penziju tu. Šta je tu problem bio? Neko se našao, nekome i tu da... Neko sturija. Kako? Ne znam. Je sve ovo što je ograđeno vaša zemlja? Jes. Ima i ovo vode. Ima iza kuće, jel? Ovo je sve naše, ja samo to ovo radi ovaca. Ja kad sam vidio prikolicu, zato sam pitao za auto, rekao da nemate auto ili frezu ili... Imao frezu jednu pa mi se obokvarila. A imao si, jel? Nemaš je više? Ja. A ova dole štala, to je vaša, jel? Ja, jes. Stara. Ja. Tu držite ovce? Ja. Ko se brine najviše o njima? Ja i ona. Oba dvoj. Zajedno. Ja. Vidio sam kolica vas drvima, jel imate ogrevi, jel imate svoju šumu, imate ovi... Imamo jednu dao. Naš, nasjećamo smo mijeti. Sebi da vučete i... S kolicom ne mjere mašinom se sad obokvarila pa... Vama je ovo sad prva zima bez majke? Jo. Ja. I? Teško, nemam sad primanja nikakva, moram strupovati. I to i njoj lijekova imam da plati. Kako su lijekovi? Koji su pitanje? Pa, korist, sad. Papir neko ide. Hoćemo ovamo do vrata i ja. Hajde, ko su niđu vam, pa pohodobim. Ko su niđu. Čiji je plastenik? Naš. Je vam neko donirao ili? Dobro. Ima li roda? Ima. Ima? Ja. Daj vam to što ništa. Imaš li svjetlo da su upali? Jesu našli onoga? Evo ti je. Zato smo. Ovo ti je ja uputnica. Zato smo. Ovo ti je za... Čekaj. Ovo ti je... Ovo ti je za lijeku. Ja, dobro. Nemaš kutije, nemaš nešto što... Ne imam, samo vam neve papire da vam umra. Imao lijeku koji nije uzio. Ovo je iz 9. mjeseca. Ja. Jel, treba, zato zgod nisam imala para da mogu otići. Eto. Uputnica, specijaliste. Ja. Pa šta su rekli doktori? Pa rekli su da moram nož, zato zlo... Nož. Da se snimi. A ja nemam para da ja mogu otići. Dobila stranutno samo lijekove za smirenje. Pa evo je za... Uvijeko 200 maraka imam sve za to. Košta je? Ja, nije podigla. Kakvi ste za račune, ali jeste dužni? Imam za 100 maraka duga. Duga? Koliko ti mjesečno dođe? Pa eto za mjesec. Po 30. Pošto sam imao duga. Da. I tako sad 100 maraka imao sve. A to je nekoliko mjeseci znači? Ba ja. Pa jeste imao problema s ovim isključivali da će ovo? Jesu isključivali. Pa sam dao sad 60 maraka i još ostao on 70. Da mi dao. Ovdje bude tu on spratu i... Pa može se ugrijati ovo? Gore vam sve otvoreno i sve... Pretpostavljam da je... Pa da mi je gore kako prozor da mi hoće ko pomoć. I teško je kad je vjetar. Pa da ti pitan kako zagriješ, pošto izvlači sigurno sve tu... Voda se dobro ugrije. Može se ovdje ugrijati? Može. Ugrije. Kako ste sa hranom? Slabo. Slabo. Nemaj sam ni hrane, ni odjeće, ni ima ništa. Ako vam neko pondio i posao, bilo bi... Sada ja primio sam... Imam sve gdje sam šta tražio, pa nema sve malo bijaj ba. I kom ono eto traži, pa šta će im onaj, treba im kaže onaj balan. Stručna sprema. Da, pa šta će ti mesto onaj... Ti imaš srednju školu? Pa imam. A šta njima treba? Pa treba neko bijega onaj kak sad kaže onaj... Da ima iskustva kak, onaj da se mete. Radno iskustvo? Ja. Ne znam što bih rekao. Treba sam rekao. Imam evo sve šta smo, gdje sam išao, šta smo odbijali. Aj Bože, sve šta je. To nemam ništa. Ti Anela, jesi ti radila gdje? Nisam. Nisam. Naša voda ti kaže... Nema srednje škole, da? Nije, ja. Da. No imao ti srednju vodu, ne imao... Voda nema posla. Ne mereš prodati, eto, što god posliješ, samo moramo mi, ne idemo. Prodat ne mora. Evo ti ko nudio da ideš vani? Nije niko. Nije imam nikog i nije me niko nije. Nemate nikoga tamo? Ja, nije imam nikoga. Znači osim sestre vi nemate nikoga, nemate neke pomoći? Ne imamo ništa. Imate li ikakva socijalna primanja? Ne, pa sad ne bi do evog ni došlo da imamo. Ne imamo ni vodi. Voda, ne znam, eto. Kako nemate vode? Ne imamo ni vode. A nemate seoske, nemate gradske vode, jel? Nemate... Ne znam, imamo i neka voda, pa ne znam, ako ne budu šta, neki dan se čuo da su metali šta onaj... Da, iz nekog izvora vodu nam dao. Eno nude, koštare i nude, ima onaj ventil. Vaša voda, vaša. Da nam hoće ko pomoći za vodu. Dobro vam pomoglo puno. Ja. Imamo, kako tvoje zdravlje? No nije baš dobro upise. Pošto ne kukaš, ne jadiš, ja nisi ništa rekao. Nemam kome. Džaba mi je indijac. Nijem kome. Sestra je ovo mlada pa problemi. Pa mlada je, Boga mi svaki put mora doktor jeti. Meni je žao što sam zatekao ovakvu situaciju. Znači, teško, ne bi ja do evog bila ni došao. Da kažem da imam posao, ne bi. Imam ovo šume, ali nemam, ja sad ćem drva izvlačiti. A posao u šumariji? Nema ni toga? Nema ništa. Jo, ikad iko, ne znam, dolazio iz neke umete. Ja sam već završio. Evo imate taj plastenik, kako ste njega uspjeli? Pa ne znamo odozdo, nema jedna komšnica, tu neka preko neke donacije da ovo je. Uspjela, ja. Ali to samo mi sebi pojedimo jeti, a prodat ne može. Ma, sad šta u njemu? Ne ima sad. To je sad očišća. Dobro. Prodaje za luku dok je bio i... Kad si ostao bez freze? Pa skoro. Pokvaram se. Pa je pokvarana baš, ne može se popraviti ili? Pa ne može se popraviti. Vozačku imaš? Ne imam. Ne imaš vozačku? I to je li problem kad treba čovjek negdje? Problem je, zato nema prilaza. Da bi ko pomogao... Nju moram, doktoru nema. I ko odvuče, će odmah 20 maraka. Samo što odvuče. A vi ste ovdje na ulazu, Kladanj blizu i... Ma ima 10 km. Ima, je li? Ja. 10 km od okoli. Osim ovaca, Hilmo, imate li još šta? Ne imamo. Nemate kokoške, nemate? Imamo dvije kokoše. Hoćemo odavno prema štali malo. Nešto sestra zvala? Ja, priča samo. A ima neko u kući? Ba nije, priča na mobitel sa ovom, no, sestru. Aha. Preko mobitel. Dobro, dobro. Jel može rekao ta krava u štalu, ako biste dobili? Kad bi dobio, mogla bi. Ja. Da mi je to oči ko krav pomoć. Pa bil ti imao pomoć od te krave? Šta bi krava ti mogla pomoći? Pa mogla bi eto da imamo mi šta. Da imate sve možda mliječni proizvode, jel? Ja. A za prodat ne biste imali kome? Ne bi imao kome. Mlijeko, sir? Ja. Ne bi se ovdje imao kome prodati? Ne bi se ovdje imao kome prodati. Mlijeko ovo ne bi imao kome prodati. Jeste sebi šta sijali ove godine? Jeste imali šta? Jesmo malo graha i krompira posijali. Ja? Imate toga? Pa ima. To vam ne... Šta vam fali od hrane najviše? Brašno? Imate brašno? Ne imamo. Ne? Brašno treba. Ono osnovno znači. Vidio sam frižder u hodniku. Ima frižder, to je sve lako. Imali bi gdje držati meso i to ako... Ima, mogu bi se držati. Dobro. Eto jedino kravu, kad bi koju, šta sad, kakve mašine, traktor će da bi ja mogu zarađivati. Da mi moći ko pomoć kravu? Ja, eto jedino to. Tebe je to najviše išćelo? Ja. Jer ona voli kravu i djeta. Dobro je da imaju samo šta jesti. Pa to je najbitnije, mislim. Ma jesti. Da čovjek nije gladan, onda je nekako lakši. Opet kravo imaš ovako od sira i kajmaka. Gornji sprat vam znači nije namješten. Šupalje, vidim, fale prozori, fale... Nije ovo ništa. Ovo je samo hajde da izađeš. Nismo sad, ja kažem, nismo mi ovdje imam ni vrata, ni prozora, ništa kad smo došli. To je otac uspio, jel? Ma sve dok je otac bio to dizao kredita, onda imao smo ovce. Prodavali... I tega odvako prodavali. I od tog smo ovu kuću... Znači imali ste vi i prije krave i... Držao smo mi to. Samo u zadnje vrijeme što je samo onaj... Nekako... Protom jete. Teško. Teško. Hilmo, s obzirom na tvoje godine i uslove, nisi se ženio, nisi nikada to imao. Nisam ja. Kakvi su ti planove? Bil to čovjek volio, bil to... Bi volio, bi. Ni da ne bi, samo sad nisam u mogućnosti. Nemaš osnovnih stvari za život, pretpostavljam ja šta ti još reći, ali... Da bi makar ovo što je... Tu najbitnije. Anela, evo ti isponovila što je Hilmo već rekao. Sestra je ta koja si najviše brine, jedina koja vam neku podmjeru donese. Ja, da, ovako, jest. Ona nam doji... Vi njoj pomažete oko njenih ovaca. I ona nama doji nekad ovako podmjeri. Da. Je li njen život težak ili... A težak i u njoj su ovo ljudi, eto, bila je na snimanja naša. Sad njoj ljudi, eto, da ovo da drži. Da. Eto, ima ikravi, da ona nema dje. Aj, kaže, mogu u gor kod vas, hajde reko može. Imate ovdje širinu? Ma ima ja. Imate prostor? Ja. Jesu ovdje sve Čauševići? Jesu. Gojakovići? Ja. To sve dođe neka rodbina, znači vama i vi... Ovo je sve rodbina, evo da ovako. Sve, ja nisam bio nikad u Gojakovićima, zato pitam, ne znam. O, dobro, ja. Jel ima naroda u selu? Ja sad, kao što rekao, kad sam dolazio, nikoga nisam sreo, jel ima još ljudi? Ima ovi stari, znaš. Ono je sve omladna... Pa koliko od prilike ljudi ima? Imao 100 stanovnika? Nema 100. Nema, manje je, znači. Malo je selo. Pa malo. Vama nije bliza, evo kao što ti reče, 10 km je dok... 10 km od Okodja. Živinica je tako isto, možda i vi dalje? Dalje su Živinice. Dalje, jel da? Stupari, pardon. Stupari su 20 km. Daljina. A zato i kaži, znači to je... Jedino nama je bliži i Kladanj. Malo ste i ovdje što se kaže, ono... A što vam je to vam je, ja ne imate bolje uslova, ne imate kuće druge. Ne imam gdje bolje. Ne imate kuće. Nažalost, tamo je ovako... Teško, ne znam, eto. Nima posla, nima. Ne znam, eto, kako dalje. Ti si ovo završio srednju. Kako Ana ostala bez srednje? Pa eto... Pa ja nisam mogla daš dalje, jer mi otac umro. Tad kad sam šćao u srednju, bila se upisala. I nisam mogla, otac mi tad umrije i nisam mogla. I nisam njima uslova. Uslov, pare, pretpostavljam, sigurno. Nisam, ja. Drugo ne više. Pare s problemom. Ja. I nisam mogla dalje. Ne mereš eto nigdje, ako nimaš zakarti, ne mereš. A sad pogotovo nema ni prijevoza. Znači, loše. Teško. Loše. Ja. Ništa ovako, Hilm Anela, kao što rekoh, znači, najviše može pomoći naš dobri narod, ljudi velikog srca. Kogod, evo, bude pogledao priču i vidio, otprilike može shvatiti kakvom životu živite i kakvom ste trenutno materijalnom stanju. Hilm, onako i te broje mogu dobiti ljudi, ako... Koji je, jedan izdiktiraj. Jel znaš svoj broj? Znam, 061. Dobro. 133. 851. 133851. 061 pozivni. Dostupan si na taj broj. Kogod vas želi pronaći, znači selo Gojakovići, nema broja, je li tako? Nema, BB. Gojakovići, BB. Gojakovići, Kladanj. Selo se nalazi između Stupara i Kladnja. Ma to ja negdje u sredini između Stupara i Kladnja. Da, da. Moram priznati, ti si mene sačekao gore na ovom skretanju, ne bi te ni ja možda pronašao tek tako. Ne bi mogu ni naći. Teško bi, teško da... Ali evo, mi ćemo pokušati malo dočarati ljudima i gdje ste i sve, pokušat ćemo to prikazati. U svakom slučaju... Evo ima i zemlje, eto. Ti sad ne imam čime, ni uzorat, ne imaš čime. Imaš kuću, imaš krov nad glavom, imaš zemlju. Ali što ti kažeš, nemaš alata, nemaš osnovi, nemaš hrane, nemaš primanja. Nemam primanja. Najgore je što vi nemate, što ste vi na nuli. Ja. Mjesečnog primanja. Ja. Evo da nema te sestre, mislim da bi vam bilo još gore u životu. Jest. Tako sam shvatio. Ja, tako jest. Jer i ovako bi vas pitao ljudi kako vi preživite, ali evo ima sestra pa donekle malo... Sad ono, shvatam, ali... Vreću brašo i udem, jer... A ja razumijem ja što ti kažeš, znači, evo nadam se. Znači, nadam ja, i ona je bilo to snimanjem, čekio je umru. Ima i ona svojih problema, pretpostavljam. Je ostarija od vas ona? Jest. Ovo je najmlađa, ona ima 3 djece. Starija je, znači, ovo. Dobro. Anela, Hilmo, hvala, nemojte što zamjeriti. Nemo šta ću vam zamjeriti. Hvala kad ste došli. Ja. Znači, situacija u državi nije lijepa, nije lagana, nije bajna, nije u svijetu, a kamo li kod nas. Ali evo ima ljudi koji hoće i mogu pomoći. Ne znam ja evo šta je u čemu je problem, da ne merem, znači ja sam da nemam posla, ja ne znam eto. U čemu je problem, da li to mora što ne podnosiš, šta je, ne znam eto. Imamo u 2 firme. Gdje god odiješ, počnu se onda u neki smije, u nešto. Ima šuma što se tiče, ja bi mogu zaraditi, ali ja nimam sad sačem drva da bi izvlači. Samo na leđima. Ajde na leđima izvuci, neće ti treba. Neće ti trebati ništa. Da. Razumio sam vas. Hvala. Hvala i vama. Hvala da ste zdravi živi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada tim.